Virginia. Svećenik je također i otac, može se opisati kao otac, pater, latinska riječ za otac, pater. I glavni zadatak jednog oca u obitelji jest da skrbi za svoju obitelj i da štiti svoju obitelj. Zato trebamo uvijek cijeniti, trebamo uvijek moliti jedni za druge, kao što mi molimo za vas kao svećenici, imamo dužnost to činiti, vi molite za nas također, da nam Bog udjeli milost, da možemo ustrajavati na tom putu barem prvih 50 godina. Eto, kao što je to naš brat Željko Pavlović, da ustrajavamo do kraja. Zahvaljujem i radujem se što je na ovom slavi prisutno sve odakle sam bio i gdje sam na službi bio, a to je od Kara, mislim od Zemuna, Svetoga. Amin. Idite u miru. Amin.